Bicikl sam sparkirao, nemojte se ništa brinuti, ova ideja mi se sviđa da Robert dolazi iz Rijeke biciklom. Samo prođite, imamo prilog o biciklima pa ste dobro došli. Mi smo zapravo kod brojača bicikla na Vukovarskoj. Najavit ćemo taj projekt biciklom na posao, ali htjeli smo malo ući u, kako bih rekao, srž tog brojača za bicikle. To je senzor. E sad vidite, koliko god ja tu prčkao, on mene ne registrira da sam prošao pored toga brojača, on registrira samo bicikl. Kad smo došli, Luka pokaži broj, jutros je bilo 99 bicikala, negdje oko 7, znači do ovog trenutka prošlo je 103 bicikla. A gle, pridružuje nam se na biciklu i Marko Stanić iz sindikata bicikala. Dobro jutro, Marko. Dobro došli, upravo sam vas predstavio. Jučer ste započeli kampanju biciklom na posao. Da. Jučer smo započeli drugu kampanju u europskom projektu, za sada najveću kampanju poticanja bicikliranja na posao u Hrvatskoj. Kampanja će trajati do 20. rujna i sve tvrtke i svi zaposlenici na području grada Zagreba se mogu pridružiti i pronaći informacije na www.biciklomnaposao.hr. I što je zapravo cilj ove kampanje? Da svi jednoga dana idemo na posao? Biciklom. Da. Cilj je da što više ljudi razumije zbog čega je bicikl sigurnije, efikasnije, zdravije i čišće i jeftinije vozilo od automobila. Da ne zapnemo u gužvama u centru grada na putu na posao. Da oni koji bicikliraju na posao rade to češće, a oni koji to ne rade da probaju barem ovaj tjedan i vide kako je. Što će se još događati tijekom kampanje? Tijekom ove kampanje jučer smo imali biciklistički doručak, tako smo nagrađivali sve bicikliste koji idu na posao biciklom. Zatvaranje kampanje nam je u nedjelju akcijom za grad i ulice za ljude, kada ćemo zatvoriti Varšavsku i gdje je program za posebno obitelji sa djecom od 3 do 6 popodne. I ajmo proći sad još kroz neke osnovne stvari. Ovo je jednosmjerna, jel? Što je s ovima koji dolaze u suprotnom smjeru? Jesu li u prekršaju? Oni su u prekršaju i ako policija želi, ovdje može stajati i naplaćivati kazne od 300 kuna. Svađaju li se oni između sebe kad se mimo ilaze ili postoji biciklistička solidarnost? Pa to ovisi o kulturi, kako one koje ona koja dolazi od doma, pa tako i kulturi u prometu. Zašto, Marko, nemamo kacigu i moramo li imati kacigu? Ne. Djeca mlađa od 16 godina po zakonu ju trebaju nositi, stariji od 16 ju nose ako ju žele i misle da trebaju nositi. I sad, ako je suprotni smjer prekršaj, zašto je grad onda postavio još i brojač u suprotnom smjeru? Vjerojatno da bi skupio što veći broj biciklista. Znači marketing. Dajte mi samo još da nešto probam s biciklom. Znači, Marko, hvala vam lijepa i želim vam puno uspjeha u kampanji. Ja uporno pokušavam da me registrira ovaj brojač, a da ne vozim bicikl. Luka, ali neće ni to. Dobro jutro, samo vi prođite. Da vidim hoće li me registrirat sad kad prođem s ovim. Neće. Znači, ovaj brojač ne možeš prevariti. Ovaj promjena brojke bila je za biciklista u suprotnom smjeru. Gospodin Stančec, hvala lijepa. Hvala vam. Roberte, Karmela. Karmela je biciklistica i nju je koji puta ulovio ovaj brojač kako vozi. Nemojte se vi ništa brinuti. Malo prije je Tarzan prošao pa smo razgovarali. A evo, to je moje omiljeno mjesto na drvetu. Je li Jagna ušla u studio? Karmela, Roberte, je li Jagna tu negdje u blizini? Prati li ona ovaj razgovor? Evo, upravo ulazi, Davore, upravo ulazi. Dobro, molim, lijepo neka načuli uši, jer ovo ima veze sa knjigama i književnošću. Naime, od 11 sati u ulici grada Vukovara, ispred Pučkog otvorenog učilišta, možete brati knjige sa stabla. Sad smo u fazi kada su te knjige tek počele rasti, one su se iz cvijeta pretvorile u književnost. A koja je funkcija, koji je cilj ove akcije, pitat ćemo Sandru Banić-Naumovski. Sandra, popnite se i vi ovdje na stablo k meni. Dobro jutro. Dobro jutro. Zašto ste povješali ove knjige? Evo, knjige smo povišali, ali na početku građani se neće moći, neće morati penjati po lojtrama. Dakle, ovo se sada samo mi zaposlenici penjemo kako bismo građanima omogućili jedan cjeloviti uvid u kulturu i cjeloživotno obrazovanje.
Naša berba knjiga... To su zapravo knjiga... programi vašeg učilišta? To su programi našeg učilišta. Knjige koje, evo, vidimo su knjige iz naše knjižnice Pučkog otvorenog učilišta Zagreb i koje, evo, već treću godinu za redom ovako priređujemo za građane kako bismo ih potaknuli na čitanje. Znamo da je u Hrvatskoj, ali i u cijeloj Evropi kriza čitanja i kriza knjige. Ovo je jedan naš mali doprinos utjecanju na razvijanje čitalačkih navika građana. I u osnovnom kućnom budžetu, jel ovako možete zaraditi knjigu. Ali vi zapravo želite predstaviti vaše programe. Što se sve kod vas može napraviti? Pa u Pučkom otvorenom učilištu Zagreb se malo toga ne može zapravo napraviti. Mi se vodimo već dugi niz godina idejom cjeloživotnog učenja, čak i prije nego što je cjeloživotno učenje bilo in u Hrvatskoj. Dakle, kod nas ljudi mogu se prekvalificirati, mogu se osposobiti za nova zanimanja, mogu se usavršiti u postojećim zanimanjima i pokrivamo veliku većinu sektora. A recimo, hajmo proći kroz sektore. Što se sve može? Koji su to programi? Dakle... Samo, djevojko, dobro jutro. Možete knjigu uzeti. Slobodno dođite. Pogledajte. A džaba je. Ha, evo vidite. Ako želite, evo, možete uzeti knjigu odavde. Besplatno je. Evo, još prolaze neki mladi ljudi. Možete uzeti knjigu s drveta. Ali čini mi se da... Hvala vam na pomoći. Nadam se da će u 11 sati ipak ljudi uzimati te knjige. E, dakle, prolazimo sad recimo kroz neka područja. Ples? Moje područje je područje kulture. Dakle, područje kojim ja upravljam na neki način u Pučkom otvorenom učilištu je područje kulture. Mi osposobljavamo ljude, dakle, osim ovih programa za dušu, dakle, koje mogu građani rekreativno polaziti, imamo i verificirane programe osposobljavanja, na primjer, za oblikovatelja predmeta od keramike, za oblikovanje suvremenog nakita, za izradu predmeta od obojenog stakla, za voditelje plesnih tehnika, za fotografe različitih tehnika. Dakle, bolje da vam ne nabrajam, ima toga dosta. Ko su dečki koji nam drže lojtre? Dečki su naši vjerni pomoćnici koji nas prate u svakom programu. Uvijek su tu naša tehnička pomoć u realizaciji naših događanja, ali ne samo tehnička, oni su i naša kreativna pomoć. Dakle, i voditelji naših programa, i voditelji naših scenskih nastupa koje organiziramo povremeno. Koliko ćete knjiga povješati? Povišat ćemo jako puno knjiga, ovisit će o interesu građana. Zadnje dvije godine imamo jako dobre iskustva, da nam je nedostajalo knjiga kada se makne kamera i ljudi ohrabre za slobodno uzimanje. Mladiću, kolega, dođite, odaberite knjigu. Odaberite knjigu. Knjige su besplatne, od 11 sati će se dijeliti, smijete uzeti što želite. Evo vama. Pa ima. Ima malo i erotike, našli smo malo i seksa, ovaj Obrijanu Veneru smo našli. Ima nešto i hrvatske književnosti, zaista lijep izbor. E, slobodno. Što studirate? Filozofiju. Filozofija i koji drugi predmet uz filozofiju? Filozofija. Filozofija je jednopredmetno. Netko i to mora. Pa netko i to. Ja sam bio filozofija i komparativna, evo. Kolega. Da. Onda ćete zasigurno naći nešto za sebe. Pa evo, pa, slobodno izvadite iz košuljice, a u kuće košuljicu nova knjiga stići. Da. I ponesite. Hvala i sretno na ispitima. Bog, doviđenja. Evo, dragi gledatelji, pozvali smo vas sve danas u ulicu grada Vukovara kod Pučkog otvorenog učilišta. Gospođo Banić Naumovski, hvala lijepa. Hvala također. Sada ćemo mi sići uz pomoć dobroga Boga i lijepo se vratiti svojim dnevnim obavezama. Karmela, Roberte.